predsjednik države se popne gore, obrati se građanima, znači iz čitave Bosne i Hercegovine da dođe svaku glavni da graš Los Rajvos, da proslavi svoje, razumiješ? To je trebalo i onaj vaka da bude u Titina vremena. Tito je najveću grešku napravio što Sarajevo nije napravio glavnim grad Jugoslavije. I onda da svi dođu ovdje da proslavio svoj praznik. Pluralizam. Pluralizam, kultura, mišljenja, proslava, miline. Odgovorno tvrdim, to niče na svijetu tako ne bilo. Niče na svijetu. Predsjednik države se popne gore, obrati se građanima, znači iz čitave Bosne i Hercegovine da dođe svaku glavni da graš Los Rajvos, da proslavi svoje, razumiješ? To je trebalo i onaj vaka da bude u Titina vremena. Tito je najveću grešku napravio što Sarajevo nije napravio glavnim grad Jugoslavije. I onda da svi dođu ovdje da proslavio svoj praznik. Pluralizam. Pluralizam, kultura, mišljenja, proslava, miline. Odgovorno tvrdim, to niče na svijetu tako ne bilo, niče na svijetu ne bi tako dobro bilo.